TikTok, OnlyFans, zadruga, društvene mreže i emisije koje uništavaju inteligentan život i sve ono što valja i čime smo se nekad vodili. I pozdrav ekipa, dobrodošli u moj novi video. Po samom uvodu videa vidjeli ste temu, vidjeli ste o čemu ćemo danas pričati, što se točno događa u današnjem svijetu i zašto tonemo nenormalnom brzinom. Isto tako želim naglasiti da je ovaj video inspiriran videima Milana Maravića koji želi podići svijest današnjeg društva koji pokušava napraviti bar nešto pozitivno, tako da idemo u video. Krenimo sa TikTokom. Zamislite društvenu mrežu na kojoj su korisnici većinom između 10 i 19 godina i provode 52 minuta dnevno na toj mreži. Sadržaj je serviran kao na dlanu, mogu vidjeti sve što požele i TikTok sam nameće sadržaj koji on misli da je dobar za vas. Znači, već vam čitaju misli i već vam sami predlažu sadržaj koji žele da vi gledate, a vi samo scrollate dalje, dalje, dalje. Znate onaj osjećaj kada kažete idem na TikTok 5 ili 10 minuta prije spavanja ili tako, pa onda idemo, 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 pogledate na sat. Već ste tu sat, sat i po vremena. Poznato, zar ne? Sama TikTok mreža je mreža koju je cilj da kod vas luči hormon dopamina. To je hormon sreće kada želite uvijek više, više. Oni vam daju video, vas taj video čini sretnim, vi želite dalje, vi želite još. Predlažu vam upravo onaj sadržaj koji misli da će vas učiniti sretnim. Kada pogledate zaredom 2-3 ista videa, vjerujte mi, pogledajte ih 20 zaredom, svi će biti isti i svi će biti u istom fazonu. Zašto je to tako? Zato što je cilj TikToka, cilj te mreže jeste da vi ostanete na njoj, da vas učini sretnim. Kakav sadržaj uopće TikTok nudi? Kao što sam već rekao, TikTok nudi sadržaj upravo onakav kakav vi želite. Ako jednom pogledate video od neke cure koja trenira u teretani i snimi svoju guzicu, čega smo svjedoci da danas ima jako puno, TikTok će nastaviti predlagati te videe u tome istome smjeru. Ako gledate video edukativnog sadržaja, TikTok će vam nastaviti predlagati te videe. TikToku nije bitno da li vi gledate curu iz teretane koja snima guzicu ili video edukativnog sadržaja. Cilj TikToka je da ostanete na njemu i da nikad ne izađete jer to njima donosi pare, a danas je to jedino što je bitno. Spasite i sebe i djecu dok još imate vremena. A sada idemo na drugu društvenu mrežu, da je tako nazovemo, a to je OnlyFans. OnlyFans je društvena mreža na kojoj vi plaćate djevojkama kako bi gledali njihove slike. Nebitno kakve su to slike, neću ni ulaziti u detalje, nikad nisam to kupio, niti mislim, niti bih ikad to uradio. Ne znam, ne znam. Zamislite sada djevojku koja nudi svoje slike, vjerojatno onakve kakve mislite već u glavi, i vi platite da to gledate. Platite 10, 15, 20 eura kako bi gledali njezine slike. I ta ista djevojka mjesečno zaradi, pa recimo 20, 30, 40 tisuća eura, ako je malo poznatija, ispod nije sigurno. Koliko vama treba da zaradite tu svotu novca? A što je najgore i najžalosnije od svega, jeste da te iste djevojke kasnije pljuju vama u facu, pljuju ljudima u facu koji su kupili te njezine slike tako što se snimaju iz Dubaja i ostalih egzotičnih gradova i snimaju se sa buntovima para kako bi vi to gledali, vi koji ste platili to, vi koji ste ih učinili bogatima, dok vi isti, ili da kažem mi isti, moramo ići raditi 8-9 sati dnevno kako bi zaradili novac da bi preživjeli. Žalosno je na što smo se sveli, šta smo postali i gdje ovo sve ide. Ono što je nezamislivo danas u 21. vijeku, kada doslovno svaki čovjek, skoro pa svaki čovjek ima pristup internetu, može googlati što želi, može pronaći sve što poželi, vi ili mi
plaćamo za usluge tim djevojkama kako bi gledali njihove slike, dok možete samo ukcati i možete gledati što želite. Nesvatljivo, glupo, činite bogatim osobama osobe koje to jednostavno nisu zaslužile, dok neki drugi rade jako teške poslove kako bi prehranili svoju obitelj. A najgore od ovoga svega što vi isti influenceri, youtuberi, tiktokeri i ostali, oni su idoli mlađim generacijama, oni mlađim generacijama prodaju svoje stvari, majice, pića i ostale gluposti, a mi mladi, naša djeca i ostali, činimo ih bogatijim time što kupujemo te iste stvari. Svako dijete će poželjeti imati neku stvar od svoga omiljenog youtubera, to jest influencera. I sada na kraju zadruga, po meni ono najgore od svega. Zadruga je emisija koja okuplja najgori tip društva, osobe koje u životu nisu mogle pronaći pravi put, koje nisu mogle pronaći pravu stvar za sebe, došle su u zadrugu. Djevojke lakog morala, muškarci koji su izašli iz zatvora, pretukli neko žensko, došli su u zadrugu kao poznate osobe, kao osobe koje će postati idoli mlađim generacijama i na koje će se mlađe generacije, naša djeca, ugledati i mislit će da i oni trebaju tako. Nažalost, dotakli smo samo dno, društvo je na samom dnu i izlaza jednostavno za sada nema. Koji je način da se izbjegne ovo sve, da društvo jednostavno shvati neke stvari i da se prestanu događati, da se bar malo izvučemo iz toga svega? Naravno, ukidanje tih emisija, ukidanje tih društvenih mreža, za što mislim da je u današnje vrijeme nemoguće. Svi to žele, svi žele TikTok, svi žele zadrugu, svi žele OnlyFans. Nažalost, to se ne može promijeniti. Sam TikTok ima 4 milijarde skidanja, to jest 4 milijarde ljudi je skinulo tu društvenu mrežu, bolesno. Tako da evo ljudi, cilj današnjeg videa jeste bio podići barem malo svijest koliko možemo, da što više ljudi vidi ovaj video, kako bi što više ljudi shvatilo neke stvari, uputilo svoju djecu, uputilo svoju rodbinu ili ne znam nija bilo koga. Ako uspijem podići svijest kod 5 ljudi, ja sam sretan. Bolje i kod 5 nego nikako, jer tonemo nenormalnom brzinom i izlaza nema i ne vidi se. Tako da eto, to bi bilo prilike to za današnji video i vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao!